Dobra vam večer u Dnevniku kanala RI. Evo što donosimo. U Primorsko-goranskoj županiji rekordan dan po broju novozaraženih koronavirusom, 66. Ako se idućih dana nastave ovakve brojke, moguće je prelazak na online nastavu. Vatrogasci Primorsko-goranske i Istarske županije učili kako reagirati u slučaju nuklearne ili radiološke nesreće. Predsjednik uprave Ekoplusa Miodrag Šarac podnio ostavku. Za novog direktora imenovan Luka Traven, koji će dužnost preuzeti 1. prosinca. Pri kraju su radovi na zgradi budućeg centra za posjetitelje na Učkarskom poklonu. 26 milijuna kuna vrijedan projekt prve će goste primiti u proljeće iduće godine. Međunarodna izložba na kojoj je radilo 40 povjesničara iz 18 zemalja otvorena u Rijeci, a govori o Europi od 1918. do 1923. godine. Vrijeme sutra pretežno sunčano, povremeno s naoblakom i toplije. Na širem riječkom području može pasti malo kiše. U Primorsko-goranskoj županiji rekordan je dan po broju novozaraženih koronavirusom. U posljednja 24 sata zabilježeno je 66 novooboljelih. Ako se iduća dva dana nastave ovakve brojke, moguće prelazak viših razreda na online nastavu. U Primorsko-goranskoj županiji pao je rekord po broju zaraženih koronavirusom u jednom danu. U posljednja 24 sata 66 je novo oboljelih osoba. Uglavnom su to osobe radno aktivna populacija, dakle 54 od njih bi mogli reći da pripadaju toj skupini. Za nas je veći problem što postoji evo ovaj udio od 8, to je neki 12% ljudi starije životne dobi koji su također evo zaraženi i 7 školske djece. Od novo oboljelih 20 su kontakti prethodno zaraženih osoba koji su se zarazili unutar obitelji u samoizolaciji. To je sad jedan trend koji je naglašeniji nego u nekim prethodnim dijelovima i razvoja epidemije, što opet može govoriti u prilog da unutar tih obitelji, s obzirom da je lokalna transmisija ovoga tipa na dijelu, može povećati broj osoba koje se zaražavaju starije dobi i naravno to su nama opasnosti. U riječkom KBC-u nalazi se 16 COVID pozitivnih pacijenata. Na klinici za infektivne bolesti je 12 pacijenata sa srednje teškim simptomima, a u respiracijskom centru 4, od čega je jedan pacijent na respiratoru. Pa ovaj pacijent koji je na respiratoru je muška osoba u dobi 81 godinu sa dosta komorbiditeta. Recimo bolesti srca i tako dalje. Ostali pacijenti su srednje životne dobi koji su sad u boljem stanju. U respiracijskom centru na raspolaganju je ukupno 55 respiratora. Normalno da svaki povećanje brojki može zabrinjavati, međutim mi smo apsolutno spremni na povećanje broja pacijenata, ali realno mislimo da sad još situacija zadovoljavajuća u našoj regiji. Ako se idućih dana nastave ovakve brojke u Primorsko-goranskoj županiji, mogući je prelazak na online nastavu. Primjerice, nekoliko dana uzastopce preko 60 novo zaraženih, možda bi se išlo prema tome da se ipak na neko vrijeme utvrdi nekakva, evo recimo, online nastava ili da na taj način možda eto to žarište koje se javlja u školama stavimo pod kontrolu i spriječimo zaražavanje recimo unutar obitelji. U HNK Ivana Plemenitog Zajca potvrđena su 3 slučaja zaraze koronavirusom. Oboljeli od COVID-19 su iz opernog zbora, zbog čega su sve njegove članice i članovi, prema odluci epidemiologa, upućeni u samoizolaciju. Zbog toga u naredna 2 tjedna Riječko kazalište neće biti u mogućnosti izvesti planiranu premijeru, te reprize opere Carmen, kao ni Mozartov Requiem. U Hrvatskoj je u posljednja 24 sata zabilježeno 890 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Među njima su 574 pacijenta na bolničkom liječenju. Od toga su na respiratoru 32 pacijenta. Preminulo je 8 osoba.
U Šapjanama se danas dogodila prometna nesreća prilikom koje je došlo do prosipanja radioaktivnog materijala, a kasnije i do požara tijekom industrijske radiografije. Srećom, sve je to dio vatrogasne vježbe na kojoj je bio i Lari Ambrozić. Gorući kontejner, 700 stupnjeva i radioaktivni materijal. Situacija iz noćne more u kojoj su bez razmišljanja uskočili hrabri vatrogasci. Mi kad dolazimo onda imamo ono klasično gašenje požara što se tiče naše struke vatrogastva, ali ovo specifično jer imamo izvor radioaktivnog zračenja. Gdje se mi nemamo prilike u biti susrest na vježbama s tim, jer je ovo u kontroliranim uvjetima. Dečki s instituta su donesli baš izvor zračenja gdje mi možemo u praksi, u praktičnom dijelu očitati zračenje na vježbi u sigurnim uvjetima. A uvjeti, doduše nešto blaži, bez vatre bili su nekoliko metara dalje. Vježba u kojoj se dogodila prometna nesreća s radioaktivnim teretom i ozlijeđenom osobom uspješno je odrađena. Scenarij je bio zamišljen da se osobni automobil prevozio izvor ionizirajućeg zračenja, došlo je do prometne nesreće pri čemu je izvor ostao u vozilu, znači nije došlo do okolne kontaminacije radioaktivnim materijalom, ali dolaskom na mjesto to je tek trebalo utvrditi. Te su vatrogasne ekipe uz provedbu radiološkog mjerenja izvršile izvlačenje unesrećenog i njegovu predaju na daljnje zbrinjavanje. Vježba je ujedinila primorsko-goranske i istarske vatrogasce. Nedostajali su kolege iz Slovenije koje je spriječila pandemija za prelaza granice. Ono što treba naglasiti da je pronalazak radioaktivnih predmeta i tekućina u pojedinoj vježbi prioritet. I svakako što treba naglasiti, rad na siguran način. Znači osoba koja nađe u oči radioaktivnu tvar treba ju zbrinuti, osigurati da se ta radijacija ne širi i do dolaska službi koje će preuzeti taj radioaktivni predmet izbrinuti. Najčešći izvor ionizirajućeg zračenja javlja se u tvornicama, bolnicama, prometu. Zaključak nakon vježbe, vatrogasci su loše opremljeni i obučeni za reagiranje u ovakvim situacijama. Nakon ovog projekta gdje smo mi na hrvatskoj strani, znači u županijama koje graniči sa Slovenijom, do sad obučili 426 vatrogasaca kroz individualno osposobljavanje i 102 vatrogasca do sad kroz zajedničke vježbe, bi situacija trebala biti bolja. Četvrta zajednička vježba održala se u sklopu projekta ENRAS, a glavni je cilj je jačanje prekogranične suradnje institucija koje rade na području sigurnosti. Predsjednik uprave Eko Plusa Miodrag Šarac podnio je neopozivu ostavku, kako kaže, iz osobnih razloga. Za novog direktora imenovan je Luka Traven, koji će dužnost preuzeti 1. prosinca. Predsjednik uprave Eko Plusa Miodrag Šarac podnio je neopozivu ostavku iz osobnih razloga. O svemu se oglasio priopćenjem. U Marišćinu se nisam došao baviti politikom i pogrešno je što se politika počela baviti sa mnom. Odlazim zadovoljan s onim što smo postigli u mom kratkom mandatu. Centar danas u tehničkom smislu radi bolje nego ikad prije. Sustav za primanja i obrade otpada je uređeniji, proizvodni procesi su funkcionalniji, a uspjeli smo postići i ono što se činilo neizvedivim. Zaustaviti neugodne mirise. Sve uvijek na kraju dođe na svoje, pa će, kad se prašina slegne, mnoge stvari biti jasnije. Ostavka predsjednika uprave Eko Plusa Miodraga Šarca na snagu stupa 30. studenog ove godine, a novi direktor Luka Traven preuzet će dužnost 1. prosinca. Podsjetimo, novi direktor već je bio u utrci za ovo mjesto, kada se je tražio nasljednik Josipa Dedića. Traven je inače izvanredni profesor na Medicinskom fakultetu na katedri za zdravstvenu ekologiju. Pri kraju su radovi na zgradi budućeg centra za posjetitelje na Učkarskom poklonu. 26 milijuna kuna vrijedan projekt financiran europskim novcem te sredstvima Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost prve će goste primiti već u proljeće iduće godine. Projekt izgradnje centra za posjetitelje na poklonu, pokrenut inicijativom javne ustanove Park prirode Učka, približava se završetku. Završili smo građevinske radove, u tijeku je opremanje unutrašnjosti, znači stalni muzejski postav i naši uredski prostori, kao i ostali prostori namijenjeni posjetiteljima. Objekt smo izgradili u sklopu jednog evropski financiranog, sufinanciranog projekta, nazvali smo ga Učka 360 stupnjeva i ovo je kapitalni dio tog projekta. Novi će centar ponuditi brojne sadržaje.
Tu na ulazu imamo jedan pozdravni prostor i recepciju, zatim je tu suvenirnica i planinska kavana ispred koje se nalazi dječje igralište. Glavna prostorija u prizemlju je posvećena upravo stalnom postavu posjetiteljskog centra i tu će se nalaziti niz interaktivnih sadržaja i elemenata koji će posjetitelje upoznati sa planinom, njenom poviješću, biologijom i ljudima koji su na njoj živjeli. A na gornjem katu se nalazi jedan polivalentni konferencijski prostor. Iako pandemija koronavirusa nije poremetila realizaciju projekta, smanjila je broj posjetitelja koji su ove godine posjetili Učku. Moram reći da ove godine nismo imali one posjetitelje od koji su inače naši tradicionalni, to su grupe. Znači, nama su izostala školska djeca, edukacijski programi su jako patili ove godine. Evo, danas na sreću svjedočimo jednoj od rijetkih grupa djece koja su nam došla u školu u prirodi. A ta djeca, učenici su osnovne škole Juršići, koji su na Učku stigli u sklopu projekta Zavičajne nastave. Ove godine imamo projekt koji se nastavlja od prošle godine, zove se Roverija po roveru hrastu, a tako se zove područje gdje se nalazi naša škola. Mališani su nestrpljivo čekali vođenu šetnju i predavanje o prirodnim ljepotama planine koja razdvaja Istru i Kvarner. Mi ćemo se uputiti trenutno na poučnu stazu Landart stazu, tokom koje ću ih upoznati sa biljnim svijetom, eventualno ako vidimo nekakvu životinju, da li pticu, da li neku životinju drugu, upoznat ćemo ih dakle sa stanovnicima i usput ćemo ih upoznati sa načinom kretanja kroz prirodu. Unatoč neizvjesnosti zbog rastuće pandemije, u Parku prirode Učka nastavljaju s realizacijom zacrtanih aktivnosti, među kojima se ističe program zaštite biljnih vrsta. Učku su danas posjetili članovi udruge Posmrtna pripomoć, te uz pomoć djelatnika Hrvatskih šuma u sklopu projekta Stablo uspomena zasadili 3000 sadnica bukve. Projekt Stablo uspomena, započet prošle godine sadnjom 5000 stabala na Zagrebačkoj Medvednici, nastavljen je na obroncima Učke. To su memorijalna stabla. Znači, sva ova mala stabla koja mi sadimo, sadimo u spomen na naše pokojne članove. Što znači da obitelj prilikom organizacije pogreba dobije za svojeg pokojnika i stablo zasađeno, koje je puno ljepši poklon od cvjetnog aranžmana ili neke svijeće koja će uvenuti, i dobije i memorijalnu karticu na kojoj će pisati i lokacija ovoga gdje je zasađeno stablo i u čiju čast. Akcija Posmrtne pripomoći doprinijela je revitalizaciji šume na Učki. Cijela priča bazira se na tome da je ovdje su bile 2013. godine vjetroizvale, znači vjetar nam je polomio stabla, nije se uspjelo na vrijeme naploditi prirodno, mi smo to detektirali, to mjesto, jel? I zaključili smo da treba što prije ići sa unosom. Već smo mi išli prije nekoliko godina jedan unos, pa se nije primio, pa sad ponovo ponavljamo to. Znači, naš je cilj da šumu održavamo stabilnom, da održavamo, da šuma nema ovakvih mjesta poput progala gdje nema drveća. Akciju je podržao nogometni klub Rijeka. Ovo je hvalevredna akcija Hrvatskih šuma koju će Rijeka uvijek podržati. I ja bih volio danas neko ovo bude u znaku iz našeg velikog navijača i preminulog legendarnog novinara Landa Virovetija, pa jedno od ove 3000 sadnice nek nosi njegovo ime. Rukave je zasukala i riječka nogometna legenda Srećko Juričić. U mladosti sam se ja bavio i poljoprivredom kod svojih roditelja i djeda, nona i nonota u Istri, tako da mi nije to strano kopanje. A drago mi je da učestvujem ja direktno, a i u ime Rijeke u ovoj akciji. Iz Posmrtne pripomoći naglašavaju kako se i oni koji nisu njezini članovi mogu uključiti u projekt, te uz minimalnu novčanu naknadu dobiti svoju sadnicu. U cijeloj Hrvatskoj zbog epidemiološke situacije vlada nestašica krvi. Na Ekonomskom fakultetu u Rijeci danas je organizirana akcija darivanja krvi, a iz Riječkog KBC-a uputili su apel građanima da se odazovu dobrovoljnom darivanju krvi. Akcija darivanja krvi na Ekonomskom fakultetu, organizirana u suradnji sa Gradskim crvenim križem Rijeka, Davoru je bila prilika da krv daruje po 50. put. 2007. sam prvi put dao, isto tu na Ekonomskom faksu. Vidio sam da je organizirano darivanje, došao i evo tad redovito svaka 3 mjeseca. Za njega 50 i za Korneliju prvi.
Radim tu na fakultetu, pa ujedno kako se organizira već duži niz godina i na fakultetu, nekako mi je to bilo onako blisko. A odluka, onako dosta sam se i bojala i sve, ali evo, ipak odluka je pala nekako. Na Ekonomskom fakultetu u Rijeci akcije darivanja krvi već su tradicija. Ekonomski fakultet u Rijeci rado se odaziva na sve humanitarne aktivnosti i također darivanje krvi. To već više godina radimo i to čak dva puta godišnje, obično na proljeće i na jesen. Iz Riječkog KBC-a poslali su apel darivateljima, ali i ostalim građanima da se odazovu dobrovoljnom darivanju. Zadnjih dana ste čuli da općenito u Republici Hrvatskoj su zalihe krvi na donjoj granici ili ispod granice onih potreba koje trebamo za svakodnevno obavljanje ovoga rada u kliničkim, bolničkim centrima i općim bolnicama koje opskrbljujemo. Jer krv je potrebna svaki dan. Svi darivatelji krvi zato su dragocjeni. U Hrvatskoj je najčešća krvna grupa A, znači ti pripravci se onda i više troše. Zamjenski pripravak, ako ga nemate, onda je nula. Normalno, znači A i nula krvna grupa su najzastupljenije u Hrvatskoj, ali onda i broj darivatelja najveći u tim krvnim grupama. Darivanjem krvi spašavaju se ljudski životi. Jedne doze, znači tri pripravka se pripravljaju, znači koncentrat eritrocita, trombocita i plazma. Krv se može darivati svakog radnog dana u Zavodu za transfuzijsku medicinu Riječkog KBC-a. Ponedjeljkom, utorkom i petkom od 8 do 15 sati, a srijedom i četvrtkom od 8 do 19 sati. Darivati krv može svaka zdrava osoba u dobi od 18 do 65 godina. Sam čin darivanja traje 10 minuta, a osoba daruje 450 ml krvi. Međunarodni je dan kuhara. Na današnji dan kuhari diljem svijeta slave i promiču svoju struku, a s kuharima se družila Dolores Vlahov-Paulić. Ovo je dan kada se odaje priznanje veoma važnoj ulozi koju kuhari imaju u svakodnevnom životu. Kažu da je dobra hrana temelj iskonske sreće i da ljubav putuje kroz želudac. A da bi do toga stigli, potrebno je učiti. Jedna od pravih adresa za to već punih 91 godinu je ugostiteljska škola u Opatiji. Što se tiče upisa kuhara, mi svake godine to upisujemo bez problema i ove godine smo upisali 2,5 razreda u prve razrede. A što se tiče da li se zapošljavaju, čak evo i u vrijeme korone, znamo da je puno djece nakon što je završilo nastavu, odnosno još prije nego što je završilo i prije nego što su maturirali, su dobili posao. U ove tri godine smo dosta naučili osnovna koja će se non stop ponavljati i svake godine smo sve bolji i bolji, tako da stvarno je super. Mateo bi želio postati šef kuhinje, no do te pozicije potrebno je puno rada, prakse u kuhinji. Zna to i njegov mentor s dugogodišnjim stažem. Ja sam gotovo 41 godinu u kuhinji, staža plus one tri godine. Uživo sam. Da se opet rodim, opet bi izabrao da budem kuhar. Jedno kreativno, lijepo zanimanje. Timski rad. Perman danas predaje predmet kuharstvo, prati napredak đaka te sigurno može reći tko će od njih postati uspješan kuhar. Plaće, kažu kod nas, su za one koji rade na sebi nakon školovanja dobre. To su cifre od 15-20 tisuća, recimo, šefovi kuhinja. Običan kuhar je 7 do 12 tisuća. A vani? Aha, vani, sve zavisi gdje. Da budem iskren, vani čak negdje i manje. Samo ono kažu, evo, idu u Irsku i niko neće reći da ima manju plaću nego što je mogu imati tu. Biti kuhar često znači imati rastezljivo radno vrijeme i po 16 sati, pa s obzirom na tu činjenicu treba gledati i njihove plaće. U opatijskom restoranu Bevanda upoznali smo kuhare koji su svoje školovanje završili upravo u Opatiji. Tijekom tjedna nešto je manje posla, no kuhinja u svakom trenutku mora biti spremna poslužiti jela. Kuhar je danas teško biti, to prije svega treba voljet, a ja sam odabrao tako što sam ko mali već počeo kuhat sa nonom i s mamom i tako sam samo nastavio karijeru i uživam u svom poslu. Radno vrijeme u stvari ne postoji, pogotovo kad je špica, kad je sezona, od 0-24 i to je to. Ali dobro, to prije svega kaže, to se treba voljet. Eugen Sušić radi u njemu 6 godina, a Tino Štefanec 4. Radio sam svuda i sezone i ovo ono prije nešto sam došao ovdje, ali mogu reći da ovdje sam izrastao u kuhara, ovdje znanje kako trebaš naučiti, tu ga naučiš i to je to.
kuharima čestitamo njihov Međunarodni dan kuhara uz želju da dostojno prezentiraju hrvatsku gastronomiju. Na trgu 111. brigade Hrvatske vojske otvorena je izložba Nakon velikog rata. Međunarodna izložba na kojoj je radilo 40 povjesničara iz 18 zemalja govori o rađanju novog poretka u Europi nakon 1918. godine. Srebrno-bijeli paviljon visoko se uzdigao na trgom 111. brigade Hrvatske vojske. Simbolično baš kao i mjesto izložbe za koje je nakon Berlina, Praga, Krakova, Sarajeva i to ne slučajno odabrana Rijeka. Rijeka je bilo jako turbulentno vrijeme ovdje od okupacije talijanske vojske, dolazak Danuncija, stvaranje slobodne riječke države i na kraju fašističkog puča i postudio Italije. A ovo nudi cijela povijest Europe sa tim granicama, manjinama, rast radikalnih ideologija, što može onda pomoći da razumimo kako je Rijeka isto bila dio tih svjetskih događanja i evropske povijesti. Izložbu je stvorilo preko 40 povjesničara iz čak 18 zemalja i u nju su gradili 200 materijala iz arhivske građe. As we have managed to reach a consensus. Konsensus koji je postignut kod toliko velikog broja povjesničara koji su radili na izložbi je već značajan sam za sebe. I to je misija instituta da spaja različita mišljenja, uvjerenja, nacionalnosti i manjine. Rijeka je grad koji ima burnu povijest, baš kao i gradovi u kojima izložba gostovala, i zato je izložba na pravom mjestu. Izložba kroz jedan interaktivan pristup vodi posjetitelja kroz brojna politička, kulturna i ekonomska razdoblja Europe nakon velikog rata. Izložba je također i podsjetnik da bismo se morali sjetiti da učimo iz povijesti, što često zaboravljamo. A ono što je možda i najvažnije iz perspektive grada koji je Europska prijestolnica kulture, a to je da nam izložba otvara pogled van ova naša 4 zida na koje smo navikli, o razmišljanju naše povijesti i sadašnjosti dalje od ovih lokalnih uobičajenih odnosa i međusobnog dokazivanja. Putujuća izložba u Rijeku je stigla u sklopu projekta EPK, a njezin sadržaj je više nego aktualan u današnje vrijeme, kada pojedinci ponovno teže krojenju granica. Posljedice toga osjećali smo kroz dugi period nakon toga, pa usudio bih se reći da još i danas upravo te podjele iz tog razdoblja izazivaju neke nesuglasice. Europu nakon velikog rata moguće pogledati do 11. studenog. Jubilarna 25. revija lutkarskih kazališta Rijeka održat će se od 2. do 10. studenog, no uz velike promjene, što će ražalostiti dio publike. Naime, zbog koronavirusa nema jutarnjih izvedbi za vrtiće i škole. Sve su ulaznice u slobodnoj prodaji. Pred nama je COVID-19. Usprkos dugo očekivana 25. revija lutkarskih kazališta koja će u Gradskom kazalištu Lutaka Rijeka, Hrvatskom kulturnom domu na Sušaku i Rihabu donijeti 10 značajnih lutkarskih predstava iz Hrvatske i inozemstva. U goste dolaze kazalište iz Mostara i Ljubljane. Namjera je prije svega bila održati reviju uživo, poštujući epidemiološke mjere, ali u ovogodišnjoj reviji koja jeste za nas i jubilarna revija, ujedno obilježiti i 60. obljetnicu Gradskog kazališta Lutaka Rijeka, upravo u godini Europske prijestolnice kulture, a na neki način obilježiti i 100. obljetnicu lutkarstva u Hrvatskoj. Svečano otvaranje je 3. studenog u 19:30 u HKD-u predstavom Vuka se ne bojim ja, kazališne družine Pinklec. Riječka publika moći će pogledati tijekom revije predstave Palčica, Izgubljeno nađeno, Vlak u snijegu, Medo Đuro kod Zubara i mnoge druge, a mislilo se na sve uzraste. Djecu ćemo ponukati, nuditi im kroz predstave prostor za igru, za maštu, pozivati ih na igru, ali isto tako im govoriti i o važnosti čitanja knjiga. I naravno sve to uz vodstvo lutke, bila ona klasična lutka ili ta lutka bila objekt, papir, sjena, predmet, maska ili dio glumačkog tijela. U popratnom programu revije su autorski projekat Roberta Raponje, putovanje kroz Zbrda Zdoliju, radionice Čarobni napici u operi i Jednom nogom u plesu, izložba Lutkarska Luka, a tu su i promocije knjiga. Revija će izgledati drugačije ove godine nego proteklih 24.
A to je najviše je drugačije to što nama vrtići i škole neće moći dolaziti, dakle neće biti naših jutarnjih termina, bit će ih vikendom, ali revija je ove godine isključivo usmjerena obiteljskoj publici u slobodnoj prodaji. Ulaznice u pretprodaji mogu se kupiti preko portala Moje karte kao i na blagajni Lutkarskog kazališta. Čestitku povodom obljetnica i dosadašnjeg uspješnog rada uputio je i riječki gradonačelnik koji je rekao. Vidjeli smo i više puta govorili o tome da glumci kazališta Lutaka sa lutkama koje oživljuju tijekom svojih predstava na pozornicama mogu stvarati čuda. E pa sad nam stvarno treba čudo da i ovu 25. reviju lutkarskih kazališta odradimo onako kako je to i planirano sa brojnim gostima. Sretno. Idemo do Istre. U petak će se u Pulskom domu branitelja održati 18. izdanje Handmade festivala. Festival ručnih radova i dizajna u dva dana okupit će brojne kreativce. Zbog cijele situacije potrebna je velika prilagodba kako bi se festival uopće održao, ali ipak se uspjelo. Od direktorice festivala Lele Blekić doznajemo kakvo nas ovogodišnje izdanje očekuje. Dosta toga smo trebali maknuti, dosta programa smo trebali maknuti, ali pridržavajući se svih mjera, evo ipak smo uspjeli i u dva dana će ipak u Domu branitelja biti onaj osobni dodir festivala, da to nije samo virtualni kao što se ipak dosta manifestacija, odnosno jedna dobra brojka manifestacija prebacila na virtualno, ali opet osobno i drugačije kad čovjek vidi, opipa, doživi, ima jednu posebnu priču. Nažalost, ni broj izlagača nije kao ni prijašnjih godina. Jedan dio izlagača smo morali odvojiti, maknuti ili odbiti, kako bi, ne znam ni kako bi nazvali to. Znači, tako da dio iz županije ili onih osjetljivijih područja ipak neće sudjelovati jer ne smiju, i tako imamo dogovoreno i sa stožerom i mi ćemo se naravno toga pridržavati. Tako da najveći broj izlagača je ipak ovdje iz Istre i iz okolnih gradova koji nisu u brojčanom stanju sa nekim velikim brojkama pogođeni sa COVID-19, znači virusom. No bez obzira, mnogi posjetitelji s nestrpljenjem očekuju početak festivala, kao i brojni izlagači kojima je ovo savršena prilika za prezentaciju svoga rada. Ljudi, oni početni ljudi koji su i počinjali i tada, a i dan danas dolaze većinom prvi put na Handmade kad se predstave javnosti. Znači, to im je nekakva prva odskočna daska da uopće krenu u te nekakve vode. Bez obzira da li se bave nekim, ne znam, rukotvorinama, suvenirima, bioproizvodima, bilo kojim recimo stvarima, ali nekako im je to ipak prva odskočna daska gdje dođu u dodir i sa galeristima i sa drugim rukotvorcima. Doba onaj nekakav početni polet gdje krenu sa nečime da bi uopće ono dobili neku povratnu informaciju, jer kad rade u svojim nekakvim garažicama, kućicama, poklone svom prijatelju, prijateljici, rodbinama, ali opet nema taj feedback od nekih vanjskih ljudi. Festival je kao i svake godine izložbeno prodajnog karaktera, a kako direktorica nadodaje, ima mnogo ljudi u Istri koji cijene upravo i cilj festivala: očuvanje i promicanje jedinstvenih vrijednosti ručne izrade. Vole doći tu, vole raditi, vole i te naše radionice, ljudi vole probati to napraviti, jer tek onda i dobiju taj dojam kako nešto i koliko truda treba da nešto uopće treba napraviti. Jer nekad kad neko kaže, ne znam, neki suvenir, ukras, nakit je skup, a probaš ga napraviti, pa onda više neće biti nikad skup taj neko koga proba napraviti. Tako da ipak nekako on kad ruka napravi, kada taj neko to proba napraviti, drugačiju vrijednost, drugačiji status ima. Na Facebook stranici festivala možete pronaći dodatne informacije kao i uživati u svim predstavljanjima i programima koje se održavaju virtualnim putem. Toliko za danas. Poštovani gledatelji, hvala što nas pratite. Doviđenja.